Nakon 15 godina Apple je predstavio prve Macove koji ne koriste Intelov, već svoj vlastiti procesor, što će imati puno posljedica na industriju osobnih računala. S druge strane svijeta, sve ozbiljni proizvođač računala postaje Huawei, a u Hrvatskoj velike uspjehe bilježi Agrivi i približava nam se Black Friday, pa donosimo savjete za online kupnju. Ja sam Dragan Petric, gledate Tech Radar. Apple je ovaj tjedan predstavio prve Macove koji dolaze s vlastitim procesorom nazvanim M1. Time ne samo da je prekinuo suradnju s Intelom, već je i prešao na posve novu hardversku platformu temeljenu na ARM arhitekturi, onoj koju koriste svi mobiteli na svijetu. Ova bitna promjena imat će reperkusije i za Intel, i za Apple, i za čitavu industriju računala, a kakve, reći će nam moj gost Ivan Hruškovic, tech novinar u redakciji 24 sata. Ivane, bog, dobrodošao. Prelaskom na M1, dakle na vlastiti procesor Apple, kao da je hardverski izjednačio mobitele, to jest iPhone, iPade sa svojim MacBookovima, računalima. Možeš li nam malo pojasniti što će od tih aplikacija sada raditi na tim novim Macovima, što neće? Znači Apple se oslobodio Intela, znači to im je sada dalo prelazak na ARM arhitekturu, dao im je puno više slobode, znači u dizajnu samih čipova, jer znači sada se na čipu nalazi, znači zajedno grafički čip, procesor, neural engine za machine learning i sve ostale aplikacije, sve ono što su imali u telefonima sada mogu raditi, znači u prijenosnicima, odnosno imaju puno više slobode u tome da određuju kako će svaka komponenta surađivati, kako će sve to komunicirati zajedno sa OS odnosno mogu puno bolje optimizirati same uređaje. Kao što smo mogli vidjeti u samom predstavljanju novih Macova, oni su istaknuli nekoliko ključnih značajki, a to je da će ovakav procesor donijeti im nekoliko puta veću procesorsku snagu. Isticali su 3, 4, 5 puta brže procesore, 4, 5, 6 puta brže grafičke čipove. Uz to, znači, iako su podigli performanse, istovremeno su i uspjeli povećati kapacitet, odnosno produljiti radni vijek baterije, pa sad ti prijenosnici traju i duplo duže, odnosno duplo duže možeš izgurati kroz dan. Dobro, aplikacije sad koje su radile na iPhone-ima, iPad-ima, sad će odjednom tako raditi je, na nekom. Tako je, znači ARM arhitektura, aplikacije koje se pišu za telefone, za iPad, radit će znači i na ovim Macovima. Imamo tu znači i dodatni element kako se aplikacije pišu za ARM, odnosno za tu infrastrukturu. Znači one će sad, znači imat ćemo njih, imat ćemo i univerzalne aplikacije, odnosno koje se pišu za jednu i drugu platformu, odnosno a postojeće aplikacije imat ćemo, znači moći ćemo na tom novom, na novim Macovima koristiti kroz emulator Rosetta. Aha. Sad, vidjet ćemo kad kako ti prijenosnici dođu, kako će to funkcionirati, hoće li sve to Apple uspjeti popeglati da radi kako spada. Predstavljena je i nova verzija macOS-a koja doista jako nalikuje na iOS i na iPadOS. Da li će to onda potaknuti i ovu drugu stranu, dakle Microsoft i proizvođače laptopa kao što su, ne znam, Dell, Lenovo, Huawei i ostali, da i oni pređu na ARM i napuste Intel? Pa vidjet ćemo, znači ovo je velika, velika promjena, znači odnosno Apple-ov prelazak na ARM, odustajanje od Intela je jedna ono dodatna potvrda za cijelu ARM infrastrukturu, znači za to i vjerojatno poticaj možda da u sljedećem razdoblju vidimo puno više, znači imali smo do sad relativno malo ARM prijenosnika. Sa Windowsima, da? Da, sa Windowsima, vjerojatno ćemo sada vidjeti u nekom doglednom razdoblju puno veći broj toga, gle oni mogu, oni su to uspjeli iz sve urediti da radi brzo i da, da. Znači veće performanse, pa možda ćemo, a bit će vjerojatno i veliki poticaj Intelu i ovima za neke nove inovacije, znači da se, konkurencija je dobra, konkurencija je uvijek. Nije to baš potpuni kraj. Nije, nikako daleko dobro. Od toga. Ajmo malo vidjeti šta su onda Apple-ovci predstavili, dakle prvo računalo koje su predstavili sa tim M1 procesorom zove se MacBook Air, tako on je. Izgleda kao MacBook Air, ali daj nam malo ga predstaviti. Vizualno identičan, znači hardverski najbitnija razlika je u principu samo taj M1 čip, kao što su istaknuli, on ima znači od 3,5 puta brži procesor, tu mu je još i 5 puta brža grafika.
ista je cijena kao i prethodniku, znači $1000 mu je početna cijena, što je u principu dosta dobar omjer skoka u performansama plus iste cijene koja je tu ostala. Sad su već počeli stizati prvi benchmark testovi po kojima je on puno brži od 16-inčnog MacBook Pro, što je u principu dosta velik skok u performansama. Ono što je po meni neki minus, u cijeloj liniji imamo, znači da možemo birati između 8 ili 16 GB RAM-a, što je, i to je to, zaključeno je, znači ne možeš mijenjati naknadno, ono što kupiš, to je to. Dobro, što to je tiče. Zatvoreni sustav, da. Apple je karakterističan po tome. Dobro, još nešto napredni, spomenuo si MacBook Pro, ali predstavili su sada i MacBook Pro, da, tako je, novi sa MacBook M1, Pro. Malo nam i njega predstavili. On je ista, također je zadržao cijenu $1300, što se njegovih performansi tiče, grafika je 5 puta brža, sam procesor je 2,8 puta brži, barem tako deklariraju, vidjet ćemo to kad dođe u ruke testera i kad što će pokazati prvi rezultati. Isto to, znači, hardverski sve ostalo isto. Ono što je vjerojatno po mnogima minus, zadržali su sve te performanse, ali su zadržali recimo 720p kameru prednju. Mogli su ju nadograditi. Kad su već nadogradili ovo, da, mogli su bar to. I još jedan minus, samo dva USB-C, odnosno Thunderbolta su i na Airu i na Pro, što kao i prije, da. Vjerojatno to ograničenje same arhitekture. Dobro, i za kraj predstavili su i Mac Mini, malo tako nam je i to računalo. Osobno, meni je to čak i najzanimljiviji. On je dobio $100 nižu cijenu, znači sada košta od $699, ako se ne varam. On je dobio čak i najveći skok u performansama, znači 3 puta je brži procesor, grafika je 6 puta brža, on ima, znači, 4 USB-a, 2 USB-C i 2 USB-A, i sve ostale, znači, performanse su otprilike iste kao i na ovima. Isto RAM, isto do 2 terabajta diska, znači može se tu postavkama birati ono što netko treba, da. Naravno, tako rasti cijena. Jasno, da. Sva tri Apple-ova računala kreću u prodaju odmah, taman pred Black Friday, a kako su na tržište nedavno stigli i novi iPhone-i, očito je da se Apple i ovaj put sjajno pripremio za sezonu shoppinga. Ulazimo u drugu polovicu studenog, dakle u sezonu shoppinga, koja redovito počinje velikim akcijskim ponudama povodom Black Fridaya i Cyber Mondaya. Zbog pandemije, međutim, sve više kupujemo online, a koliko točno smo skloni virtualnoj kupnji i kako to baviti na siguran način, reći će nam na Zoom vezi Tina Mirčeta, voditeljica poslovnog razvoja u Mastercardu. Tina, čujemo se. Čujemo se, dobar dan. Evo, Mastercard je proveo veliko istraživanje o navikama kupnje i plaćanja koje se zove Master Index. Koja tri podatka do kojih ste došli bi izdvojila kao recimo najzanimljivije? Da, upravo smo završili to istraživanje. Vi ste zapravo među prvima s kojima ćemo pričati o rezultatima. Cilj istraživanja je bio utvrditi na koji način su se promjene korisnika promijenile tijekom pandemije i na neki način očekivano istraživanje je pokazalo da su se promjene dogodile i to na način da korisnici sad puno spremnije prihvaćaju i digitalna i bezkontaktna plaćanja. Ono što bi istaknula, što je nama iz perspektive financijske industrije zanimljivo, je da na prodajnim mjestima korisnici zapravo, bar ispitanici iz našeg istraživanja, preferiraju bezkontaktno plaćanje, točnije preferiraju preferiraju kartice u odnosu na gotovinu, i tu nam se pokazalo da čak 81% ispitanika preferira kartice, a samo 19% gotovinu. Jedan od razloga zašto je to tako je što su korisnici zabrinuti za svoje zdravlje i na određeni način baratanje gotovinom na prodajnim mjestima povezuju sa zarazom. Tako da nam je neka polovica ispitanika rekla da upravo iz tih nekakvih zdravstvenih razloga oni sad češće biraju kartice nego prije. Dobro, i za kraj možda bi istaknulo što... Htio sam pitati, kakve razlike vaše istraživanje pokazalo u navikama online kupnje u Hrvatskoj u odnosu na ostatak Europe i svijeta? Dosta su slične navike. Mi zapravo primjećujemo dva najvelika trenda i kod nas i vani. Jedan je da se sad kupuje češće, a drugi je da je došlo do promjene u, recimo, vidu artikala koji se kupuju. U ovom istraživanju smo vidjeli da nekih 30% naših korisnika je reklo da oni sad češće kupuju online nego što je to bio slučaj prije, i to dosta slično podacima koje vidimo. Nedavno je rađeno jedno istraživanje u Ujedinjenom Kraljevstvu gdje je bio sličan postotak ljudi koji sad kupuju češće online. Drugi podatak je da se
sad češće kupuje hrana, zdravstvene i higijenske potrepštine. Ranije smo online više kupovali avionske karte, ulaznice za događanja i sad kako je došlo do promjene ponašanja, tako zapravo se mijenjao i artikli koje kupujemo. I to je stvarno dosta slično na svim tržištima na kojima radimo. Dobro, dakle možemo zaključiti, pandemija je sigurno ubrzala to prihvaćanje suvremenih načina kupnje i plaćanja. Je li onda samim time ishlapio strah od neke tobožnje nesigurnosti takvog načina kupnje? Pa ja se nadam da je. U stvari ovi podaci o većoj spremnosti kupnje online pokazuju da se to događa. Ono što mi u stvari iz financijske industrije uvijek ističemo je da mi svi koji smo sudionici u tom procesu zapravo kontinuirano radimo i na standardima i na protokolima koji te kupovine čine još sigurnijima. Naši korisnici su sigurno upoznati sa 3DS1 protokolom koji je pružao visoku razinu sigurnosti koji će upravo biti unaprijeđen u 3DS2, a dodatno imamo i sve napore koje radimo na standardu spremanja kartica u vidu tokenizacije, jer mi konkretno u Mastercardu vjerujemo da će to bitno doprinijeti sigurnosti transakcija iz razloga što jednom kad vi karticu spremite kao token, znači kao nekakav broj koji nije sami broj kartice, vi bitno podižete razinu sigurnosti transakcije. Kad pričamo o sigurnosti, što je to dvostruka autentifikacija? To su mnogi čuli, zašto je ona uvedena? Dvostruka autentifikacija je baš jedan od tih standarda na kojima radimo i to je nadogradnja protokola 3DS1 s kojim su možda korisnici upoznati. Ona je izrasla iz PSD2 regulative. Jedan cilj je bio unaprijediti sigurnost, drugi je cilj bio na neki način pomoć i korisničkom iskustvu. Ona propisuje da se transakcije na području EEA trebaju autentificirati kroz dva od tri faktora. Autentificirati doslovno znači da se provjerava da osoba koja radi transakciju je uistinu osoba kojoj će ta transakcija biti naplaćena. Ta tri faktora koja su na raspolaganju su nešto što ja imam, recimo mobitel, nešto što ja znam, to je na primjer PIN, i nešto što ja jesam, to je ili sken lica ili otisak prsta. I to je zapravo najveća promjena koja će jako unaprijediti korisničko iskustvo, znači biometrijska autentifikacija. Vi ćete u buduće i na ikomu moći svoje transakcije potvrditi otiskom prsta ili skenom lica, ako vam to vaš uređaj dozvoljava. Mastercard je u tu svrhu razvio i tehnologiju Identity Check da kupnju čini istovremeno i najsigurnijom i najjednostavnijom. O čemu se radi, što je Identity Check ili ID check? Pa kako je 3DS1 protokol unaprijeđen kroz ovaj 3DS2, tako smo mi u stvari svoj secure kod brand unaprijedili kroz Mastercard Identity Check. Ja vjerujem da korisnici koji su kupovali online barem vizualno se sjećaju našeg secure code programa. On je bio nastao u vrijeme kad su navike korisnika bile drugačije, korisnici su kupovali preko brauzera, nije bilo aplikacija, tehnologija je dozvoljavala manji protok informacija između svih sudionika u procesu. Kako nama danas tehnologija dozvoljava puno veći protok informacija, kako korisnici više kupuju preko mobitela i preko shopping aplikacija, mi smo svoj program Secure Code koji je bio prilagođen jednom drugom vremenu, da se tako izrazim, unaprijedili u Mastercard Identity Check i on će zapravo korisnicima donijeti s jedne strane bolje iskustvo kupovine jer je stvarno prilagođen novim navikama, a s druge strane dodatnu razinu sigurnosti. Tina, hvala ti za gostovanje u Tech Radaru. Hvala tebi. Ćao. Huawei je ovog ljeta i na našem tržištu predstavio svoje prijenosnike. Najnoviji model, ujedno i najjači, zove se MateBook Pro X, a moj gost Ivan Hruškovec, tech novinar, u 24 sata testirao je ovaj laptop. Ivane, krenimo taksativno, možeš li nam nabrojati neke specifikacije ovog uređaja? Pa, uglavnom, najbitnije je 13,9-inčni ekran. Fantastičan ekran, 3000x2000 rezolucije. Sa slikom rastegnutom doslovno od ruba do ruba. Težak je 1,3 kg, tanji od 1,5 cm. Ima bateriju koju deklariraju do 15 sati korištenja, odnosno 11 sati u nekom surfing modu. Pogoni ga i7 procesor, najnoviji, i ima 8 ili 16 GB RAM-a i 512 ili terabajtni disk. Tako da, i odličan i mali kompaktni dizajn. Dobro, zanimljivo je ovaj tu dizajn selfie kamere, to jest web kamere, ona je skrivena u ovu funkcijsku tipku koja se može uključiti i isključiti. To je dobro ili loše?
ovo je rješenje koje su još i lani predstavili na prethodnom modelu, smjestili su ga tu između F6 i F7, mala kamera, 1 megapiksel, rješenje je štosno, ali u praksi zavisi kak sjediš sa prijenosnikom, znači najčešće pogodiš da ti snima direktno u nos, tako da moraš paziti kako ćeš namjestiti prijenosnik. Ovo je malo bucmasti poput mene, će imati još bucmasti u bradu. Ali u principu je dobar sigurnosni detalj, jer lako zaklopiš kameru, ne možeš stavljati selotep ili kako je neki stavljaju na razne web kamere. Da, izolir band. Da. Koje bi recimo bile neke po tebi top 3 prednosti, a koje top 3 nedostatka? Pa kao što sam naveo, ovaj ekran je vrhunski, fantastičan je za rad. Zvučnici su odlični, stereo zvučnici smješteni sa strane. I Huawei Share opcija, znači za dijeljenje dokumenata između telefona i laptopa, užasno ubrzava rad i kad trebaš fotke, ja znaš i sam, prebaciti sa mobitela na laptop, ne moraš surfati, samo tu drag and drop iz telefona. A što se nekih nedostataka tiče, na punjaču se malo jače grije, nema SD, to bi možda nekome trebalo, kako recimo fotka ili nešto ima dokumente. I još od nekih nedostataka, taj kut kamere u principu ono, baš bode. U ovom korona vremenu kad smo non stop na streamovima i na zoomovima i ostalome. Dobro, za razliku od mobitela, s prijenosnicima Huawei nije imao onih problema sa američkom administracijom da im zabrane koristiti nešto. Da li tu sve funkcionira jednako kao i s drugim prijenosnicima? Tako je, da. Znači, za razliku od Googla i mobitela, gdje znači Huawei se našao na entity listi SAD-a i što im je zabranilo trgovinu sa ostalim kompanijama, Microsoft je dobio izuzeće, znači normalno posluju njihovi proizvodi, znači Office i Windows se mogu normalno naći u Huawei-ovim uređajima, njima je to prošlo. I super je što znači možemo naći barem nešto, nadamo se da će uskoro i ovaj drugi dio se riješiti. Sad kad je novi predsjednik u Americi. Trebamo čekati sljedeću godinu da vidimo koliko košta MacBook Pro. Pa ovisno o konfiguraciji nekih 14-15 tisuća kuna. Znači, spada u premium laptope, ali takav je i po performansama. Ivane, hvala ti za gostovanje u TechRadaru. Krizna je godina, no hrvatski tech sektor bilježi zacijelo najuspješnijih 12 mjeseci svih vremena. Među zvijezde domaće scene, ako se vodimo uspjehom na globalnoj razini kao vodećim kriterijem, ubraja se i Agrivi, poljoprivredno-tehnološka tvrtka. Na Zoom vezi je Matija Žulj, CEO Agrivija. Matija, dobrodošao, čuješ me? Čujem, dobar dan. Evo, svi smo čuli za Agrivi, no pojasni nam malo koje točno usluge vi nudite i tko su vaši korisnici. Agrivi je hrvatska tehnološka kompanija. Osnovani smo prije 7 godina, a u zadnjih 7 godina smo se uspješno pozicionirali među vodećim agrotehnološkim aplikacijama i prisutni smo u više od 100 zemalja sa korisnicima. Našim korisnicima omogućujemo najkompletnije rješenje za upravljanje poljoprivrednom proizvodnjom kroz aplikaciju koja je poprilično jednostavna za korištenje. Naše usluge koriste poljoprivrednici svih veličina, koriste ju poljoprivredne kompanije, agrobanke, a dostupna je na više od 15 jezika. Surađujemo sa vodećim kompanijama industrije, izdvojio bi primjer Driscoll'sa, koji je globalni proizvođač bobičastog voća, Nestle, koji naš softver koristi u tvornicama dječje hrane, kako bi otkupljivao i kontrolirao voće i povrće koje kupuje od svojih poljoprivrednika, kao i možda azijski Helvetas, koji uz pomoć naše aplikacije osigurava sljedivost za proizvodnju riže za više od 4000 malih poljoprivrednika, kako bi mogli osigurati izvoz na strana tržišta. Više manje većina kupaca nam dolazi iz Europe ili Amerike, a u Hrvatskoj imamo 500-tinjak klijenata. Dobro, istaknuo si, evo citirat ću te, da imate najkompletnije rješenje za upravljanje poljoprivrednom proizvodnjom. U kojem smislu, što to znači, što ono donosi poljoprivrednicima?
Našim korisnicima, znači poljoprivrednicima, omogućujemo da u samo nekoliko klikova dobiju informacije o svakoj fazi poljoprivredne proizvodnje, ali i neke druge informacije temelju kojih mogu bolje planirati proizvodnju i pravovremeno realizirati agrotehničke mjere koje trebaju odraditi na svojim poljima. Procjenjuje se da prosječni poljoprivrednik tijekom proizvodne godine 3 puta gubi. Prvi puta kod planiranja proizvodnje, gdje je bez preciznih podataka o stanju polja, o stanju tla i što je potrebno za kulture koje uzgaja, ne može kvalitetno izračunati inpute i tu prvi puta gubi, odnosno radi velike troškove koji najčešće nisu potrebni. Drugi puta gubi u fazi same proizvodnje sa kasnom primjenom agrotehničkih mjera. Samo možda podatak, samo kasna zaštita radi bolesti štetnika uzrokuje od 20 do 40% gubitak na razini Europe. Znači na razini Europe 24-40% su gubici, samo znači da se kasno zakasni, a općenito jedan dan kašenja znači 1% manje prinosa. I tako je jako puno stvari kod drugih mjera. I treći put kada gube poljoprivrednici je zapravo kad pokušavaju prodati svoje proizvode, gdje radi nedovoljne kvalitete proizvoda, nedostatka sljedivosti, ne mogu postići premium cijenu, nego dobivaju onda cijenu koja je najčešće B klasa. Dobro, i digitalizacija pomaže da to izbjegnemo. Tu pomaže vaš software, pomoću vaše aplikacije poljoprivrednici mogu i potpuno transparentno, rekao si, prikazati cijeli proces proizvodnje od polja do stola. Možeš li evo dati neki konkretan primjer kako to izgleda u praksi? Uzgajam, na primjer, jagode. Evo, imamo jednog zanimljivog klijenta u Dubaju. Konkretno, Dubaj je, nalazi se u pustinji, to su ekstremni uvjeti za uzgoj bilo kakvog bilja, pa tako i povrća. Klijent proizvodi znači povrće u staklenicima i pomoću našeg sustava prati doslovno apsolutno sve što se događa tijekom proizvodnog ciklusa. I kad odrade berbu, stavljaju QR kod na proizvode i onda potrošači kad idu kupiti proizvod mogu odskenirati taj QR kod. Skeniranjem QR koda dobivaju potpunu transparentnost kako je proizvod proizveden, da li je u skladu sa svim pravilima sigurnosti hrane, mogu vidjeti nutritivne informacije o proizvodu, saznati da, o tome točno da li je proizvod lokalan, nije lokalan, točno sa kojih polja, znači točno geolokacijski otkud je došao, i to omogućuje klijentu postizanje premium cijene koja iznosi više, ovisno sad o proizvodu koji prodaje, od 10 do 30% višu cijenu nego da mu je standardni proizvod bez toga. Matija, hvala ti za razgovor. Hvala lijepa, pozdrav. Bio ovo još jedan Tech Radar, tjedni pregled tehnoloških događaja. Pratite dalje N1 televiziju i čitajte Bug. Srdačan pozdrav!